Hi, I'm Dario, and in this video I will show you how to extend the life of your table tennis rubbers. Considering that in previous videos I already showed you how to glue and remove rubber from blade and how to boost rubbers, now it's logical to show you how to properly maintain rubbers. As always, I'll be speaking in Croatian, and for those who do not understand Croatian, I have prepared English subtitles that can be switched on. Gume je potrebno propisno održavati da bi dobili performanse kakve od njih očekujemo i puno će duže trajati ako ih propisno održavamo, a igrači često zanemaruju i održavaju gume s kojima igraju. Većina vas je vjerovatno upoznata s ovim metodama jer su stvarno vrlo jednostavne, ali ukratko da ponovimo gradivo. Prvo što je bitno je da redovito čistite gume, poželjno poslije svakog treninga i meča. Skoro svaki proizvođač stolnoteniske opreme u svojoj ponudi ima čistač. Mislim da teško da možete pogriješiti koji god uzmete, bit će dobar. Evo ovdje ispred mene možete vidjeti neke koje ja imam. Tu su Butterfly, Andro, Nitaku. Iskreno nema nekih velikih razlika. Ako nemate čistač, možete koristiti običnu vodu koju stavite u bočicu sa špricom. Ako ćete koristiti vodu, onda bi bilo dobro da je to destilirana ili demineralizirana voda. Čistači mogu doći u različitim oblicima. Kod ovoga je na vrhu bočice pričvršćena spužva s kojom se aplicira čistač. Ono što je jako dobro kod ovog čistača da imate dva u jednom i da će zauzeti jako malo mjesta u torbi. Ono što se meni ne sviđa kod ovog načina je da se ova mala spužvica jako brzo zaprlja i poslije je puno teže očistiti nego recimo ovakvu spužvu koja je odvojena. Evo možete iz bližeg vidjeti kako izgledaju spužve na ova dva Butterfly i Nitaku čistača. Ono što je drugi problem je da je potrebno napraviti pritisak da bi sredstvo izašlo iz bočice, ali ako prejako stisnete i uz to još počnete aplikaciju, možete s ovom plastikom oštetiti gumu. Mala je vjerovatno za to, ali treba i na to pripaziti. Tako da ja više volim koristiti ove koji dolaze u obliku spreja, kao recimo ova dva. To znači da vam onda dodatno još treba i spužva. To može biti ovakva neka manja spužva, no ono što se meni kod ovakvih spužva ne sviđa je što ako se neko vrijeme ne koriste, postanu jako tvrde i potrebno ih je prije upotrebe oživiti s malo vode. Kao što možete vidjeti, to se upravo dogodilo u ovoj spužvici koja je prilično tvrda i ako sad s njom krenete čistiti gumu, samo ćete strugati po gumi. Tako da je meni onda najbolja kombinacija čistač u spreju i ovakav tip spužve. Zauzima najviše mjesta u torbi, ali najbolje odradi posao. Dovoljno je 1 do 2 puta pritisnuti špricu i sa spužvom gore dolje ili lijevo desno očistiti gumu. Kod hvatljivih tekih guma kao što je ova Hurricane 3 potrebno je još više paziti kod održavanja jer one generiraju spin sa svojom hvatljivosti, pa ako se na gumu nahvata puno prašine i prljavštine, a nahvatat će se sigurno jer je ljepljiva i sve se prima na nju, onda guma više neće biti toliko hvatljiva i neće ni kreirati toliko spina. Često ćete vidjeti igrače da tokom meča pušu u gumu. Zbog čega to rade? Da se stvori vlaga na gumi i da se može očistiti rukom od prašine između poena.
Kod hvatljivih guma je obavezno staviti zaštitnu foliju na gumu kad se ona ne koristi, jer topšit oksidira u doticaju sa zrakom i time gubi na hvatljivosti, pa tako nakon što očistite i osušite gumu, na nju stavite zaštitnu, no ne ljepljivu foliju, tako da nema mjehurića zraka. I gume koje nisu hvatljive, odnosno gripi gume, treba održavati i isto tako nakon čišćenja i sušenja staviti foliju, ali na njih možete staviti foliju ako je ljepljiva zbog boljeg prijanjanja bez mjehurića zraka. Nakon što ste gume očistili, osušili i na njih stavili folije, onda je dobro imati neku torbu za reket da bi se još bolje zaštitile gume i drvo. Postoje torbe raznih oblika, one koje su u obliku reketa, koje su pravokutne samo za jedan reket ili koje su za više reketa kao ova ovdje. Također ima i metalnih kućišta koje će zaštititi drvo od udaraca i sl. To bi izgledalo znači ovako, ali zapravo jedno što je bitno da stavite reket u za to predviđeno mjesto kako bi ga dodatno zaštitili. Za kraj još jednom zapamtite da se redovnim čišćenjem i zaštitom guma bitno produžuje njihovo trajanje te poboljšava igračke karakteristike guma. Postoje načini kako vratiti gumi određene izgubljene karakteristike i još ih dodatno zaštititi, kao što je na primjer Falco Life Expander, ali to nisam nikad koristio pa ne bih o tome. Gumu pokušavam održavati savjesno i kako treba s običnim čistačima kao što su ovi, a poslije kad mi više ne daje zadovoljavajuće igračke karakteristike, zamijenim ju novo. Ako imate kakvih pitanja, pitajte ispod u komentarima. Isto tako, ako se svidio video, kliknite na like kako bi što više ljudi vidjelo video, te ako se još niste, pretplatite se na kanal jer slijedi puno uzbudljivog stolnotenisnog sadržaja. Do sljedećeg puta, uživajte u pinganju.